Dobrodošli na zadnji dio Blender tutoriala, o tome kako ćemo napraviti ovaj Blender logo, znači sedmi dio. Da upalimo naš Blender. Kad upalite Blender, ovdje su vam odmah fajlovi, znači koje ste radili, i otvorite onaj fajl na kojem smo zadnjim radili. I trebali bi imati ovo ovdje, ja ću se slovo N i upalit, znači ovog miša ovdje i ova slova da vidite šta stišćem. Sad naš model je gotov, sve u stvari što se tiče modeliranja gotovo, danas ćemo staviti boje, napravit ćemo stakleni ovaj logo i dodat ćemo svjetlo, znači u naš scene. Pa krenemo. Prvo, ovdje što piše plane i plane 01, ja ću zamijeniti imena. Znači ovo mi je pod, pa ću tako nazvati pod. I ovaj plane je stvari zid i onda ću nazvati zid. Tako, tek toliko da se što manje buni. Prva stvar, moramo ovdje gdje piše Blender Render prebaciti na Cycles Render. Onda, počnemo prvo sa logom. Klikamo na logo. Kao što vidite, imamo odabran logo. Ok. Logo, onda idemo ovdje na Materials. I kliknemo na nju. Dodamo novi materijal. E sad, ovdje piše Diffuse. Tu moramo kliknuti i odabrati Glass, što je u stvari staklo. I ovdje piše color, naravno je boja, ova bijela, kliknemo tu i odaberemo boju naranđastu. Ovako nešto, znači odaberete boju naranđastu. I sad je cijeli logo naranđast. Ako želite vidjeti kako izgleda vaš render, samo stisnite F12 i pokazat će vam kako izgleda za sada vaša slika. Znači, kao što vidite, mi imamo ovdje problem, cijeli logo je naranđast, a u sredini nam treba biti plave boje. Pa ću stisnem Escape dva puta da se vratim tu gdje sam bio. I onda ovdje piše Materials, stisnemo na ovaj plus, znači dodamo još jedan materijal. I opet idemo na New. I onda opet na Diffuse Glass i dodamo boju plavu. Tako. Sad moramo stisnuti tipku Tab i sada idemo na Select, ovdje kliknemo i stisnemo A da ništa nemamo odabrano i kliknemo, stisnemo Shift i idemo sa desnim klikom prvu, drugu, treću i četvrtu. Odaberemo četiri točke, sad smo odabrali koji dio će biti plave boje. I onda kliknemo Assign. I sad ako stisnete, sad opet imamo Tab da bi izašli iz Edit Moda. Stisnemo F12 i kao što vidite, promijenit će se boja u sredini. Ajde. Evo, kao što vidite, u sredini je plave boje render. Sad imamo Escape dva puta. Vratimo se opet nazad i sada moramo ovaj dio ovdje, što je u stvari ono svjetlo, logo svjetlo što smo napravili. Znači njemu sad moramo dodati materijal, njemu ćemo dodati materijal svjetla. Znači idemo na New i obavezno morate biti na materijalima ovdje, znači logo svjetlo i materijali. I ovdje gdje piše Diffuse, kliknemo na, samo sjetim šta je bilo, emission, emission. Boja je znači koju boju svjetla će davati, ja ću staviti bijelo, znači da bude normalno svjetlo, vi možete se malo igrati, probavati. Jačina svjetla, ja ću staviti 0.8, jer 1, ja mislim da je malo previše. I sad moramo, samo da napravim još jedan render, F12, vidite šta smo sad dobili, šta se desilo u stvari. Znači i dalje imamo svoj logo,
koji je staklen, proziran sa svojim bojama, naranjastom i plavom, ali kao što vidite ovaj tu model do zada je sada svjetlo, znači on baca svjetlo kroz model i tako dobivamo znači tako dobivamo vidljivost. Ako nema ovog modela svjetla, bilo bi tamno kao što je bilo i prije. Znači imamo escape. E sada se on ne bi vidio do zada onako bijel, mi ćemo njega samo uzeti i ubacit ćemo ga unutar našeg logo modela. Kao što vidite, on se sad uopšte ne vidi. Opa. Sad ako stisnemo F12, sad ćete vidjeti da je svjetlo unutar našeg modela i nema onog bijelog svjetla do zada, zato što je on u stvari unutar našeg staklenog modela. Samim tim će bacat malo sjenu dole na pod i na zid, znači boju naranđastu i plavu. I što ćemo još, stavimo escape opet dva. I sada moramo još pod i zid. Tu ne morate ništa, ako nećete, ako vam se sviđa onako kako sada izgleda, a možete i ovdje dodati materijal, znači na nju i pustite na diffuse i kliknemo na boju i samo malo pustimo za dole, stavimo onako sikasto. Ok, idemo na zid, ista stvar, nju, boja i malo na sivu, tako da bude što više izraženije naš model koji u stvari tako reći svijetli u mraku. Sad pravimo još jedan F12 i eto ga, kad završi render, znači to je taj naš model. Ako ste zadovoljni sa modelom, znači nemojte više ništa birat, možete slobodno tamo ići malo pomjerat svjetlo jače, manje, sebi namjestiti kako hoćete. Još nam je ostalo na kamera. Znači klikamo desnim klikom na kameru i ovdje moramo naći opet ono za, evo ga, lock camera to view. Ovaj meni, ne znam da se sjećate, znači samo stisnite slovo N i on dolazi i odlazi. Istisnemo tipku 0. Moram ići, ok. Istisnemo tipku 0 da bi bio pogled iz kamere. I sad, pošto smo tamo odabrali onaj fix kamera gdje možemo znači pomicati ovaj dio ovdje. Sad možete sebi namjestiti kako vama paše, kako da izgleda logo, znači bi veći, manji, znači koliko ćete zoomirati, tako te stvari. Za isprobat opet stisnite F12, eto ga. Ja ću ga napraviti ovako kako jest, meni je dosta dobro, znači ovako izgleda, stisnem escape, stisnem ovo da izađem iz kamere. Znači kameru ću staviti tu da jest. Sada što se tiče završavanja slike, znači idemo na ovaj malu fotografiju, render opcije. Ovdje sad trebamo sljedeće, znači ovdje odaberete sebi rezoluciju koju želite da slika ima. I ovdje morate staviti kvalitetu slike, znači na 100% da bude što veća kvaliteta slike. Ovo desno nemojte dirat, to je sve za animaciju. Šta još treba namjestiti? Da, ovdje namjestite koju vrstu slike želite, znači ja ću PNG ostaviti. Onda još jedan, sampling. Ovdje, kao što vidite gdje piše render, znači samples, preview i render. Render je kada slika, znači završetak slike, a preview je ono kad vi gledate dok radite, kad stišite F12. Znači, preview ne morate ništa vidjeti, render. Ovdje što veći broj stavite, to će kvalitetnija slika bit, ali samim tim će vam trebati više vremena da se završi slika. Samo znate, treba po sat i po vremena meni na mom kompjuteru, ako stavim recimo 600. Ovdje, 600, ovisi koliko vam je jak kompjuter, o tome ovisi koliko brzo će biti gotova vaša slika. Znači ja ću staviti 600, stavit ću ovdje dole 600 za svaki slučaj,
znači 600-600 i kad smo, kad ste sve namjestili, kliknete render i čekate dok render bude završio. Ja ću sad pauzirati video i kad završi moj render, onda ćemo nastaviti dalje. Ok, kad je render završio, meni je trajalo oko sat vremena. Znači kad je render završio, to smo F3. F3. I onda, znači, gdje ćemo memorirati, onda se stvori onaj Blender folder, ako ste vi napravili Blender folder koji sam ja napravio. Onda se odmah otvori taj folder, zovete svoju sliku, ja ću staviti 3B i idem Save as Image. I sad čekajte da ovaj satić ode, evo ga, znači sad smo saveali image, sad ću ovo spustiti za sada. Idem My Computer, C, Blender i evo ovdje slika koju sam napravio. To je bilo to za ovaj tutorial. Naravno, prije nego što izlazite, opet obavezno file i save, tako da se memorira vaš projekt na kojem radite. Ako vam nešto ne paše, možete opet ući unutra i ponovno nastaviti, dodavati, modelirati, oduzimati, dodavati boje razne i svašta nešto. Tako da, s ovim smo završili ovaj serijal tutoriala. Hvala na gledanju, lajkanju, subscribe-anju i doviđenja do sljedećeg puta. Blow it out your ass.